Renee Zellweger. Renee Zellweger, poznata kao arhetipska djevojka iz susjedstva, doživjela je značajnu transformaciju zbog koje je mnogi nisu mogli prepoznati. Dobila je priznanje svojim iskrenim nastupima u Jerryu Maguireu i dnevniku Bridget Jones. Postavši poznata po svojoj prilagodljivosti i spremnosti da promijeni svoj izgled za uloge, Zellweger je otvoreno raspravljala o fizičkim izazovima igranja Bridget, slavno mijenjajući svoju težinu kako bi autentično prikazala lik. Njezina je kosa bila dokaz njezine karijere koja se razvijala u rasponu od elegantnih frizura do dugih valova. Međutim, njezino pojavljivanje na dodjeli nagrada Elle Women in Hollywood Awards 2014 izazvalo je veliku pozornost. Mnogi su nagađali o kozmetičkim zahvatima jer je njezino lice izgledalo znatno drugačije, što je dovelo do rasprava o tome je li to zbog starenja ili kirurške intervencije. Zellweger je komentirala: "Nikad nisam mislila da ima problema s težinom. To je samo nešto što svi mislimo da bismo voljeli promijeniti na sebi." Naglašavajući društveni pritisak s kojim se žene suočavaju u vezi sa svojim izgledom. Unatoč raspravama o njezinom izgledu, ona nastavlja briljirati u istaknutim ulogama, uključujući svoju Oscarom nagrađenu izvedbu Judy Garland u Judy. Zellwegerino putovanje naglašava stalni nadzor s kojim se glumice suočavaju u Hollywoodu, gdje standardi ljepote mogu zasjeniti talent, dok preuzima nove izazove. Njezina transformacija služi kao jasan podsjetnik na osobne odluke iza javnih slika i često zahtjevne leće slave. Kelly McGillis. Kelly McGillis, poznata po ulozi Charlija u klasičnom filmu Top Gun, doživjela je metamorfozu zbog koje je obožavateljima postala gotovo neprepoznatljiva. Njezina dinamika na ekranu s Tomom Cruiseom u hitu iz 1986 bila je očaravajuća. Ali danas McGillis predstavlja drugačiju priču koju karakterizira prihvaćanje prirodnog procesa starenja i samoprihvaćanja. Kako je odrastala? McGillis se suočila sa strogim normama ljepote Hollywooda. U otvorenom priznanju rekla je: "Stara sam i debela sam i izgledam prikladno za svoje godine." Prepoznajući da je njezin izgled utjecao na njezine mogućnosti karijere, ova iskrenost odražava njezin put prihvaćanja znakova starenja i promjena u težini umjesto podlijeganja zahtjevima industrije. McGillisina odsutnost iz nastavka Top Guna potaknula je rasprave o njezinom izgledu. Međutim, nastavila je zagovarati tjelesnu pozitivnost i prihvaćanje starenja. Kritičari su često naglašavali nejednak tretman u Hollywoodu, gdje muški glumci mogu nastaviti karijeru, dok su žene poput McGillis marginalizirane zbog prirodnog starenja. Unatoč kritikama, McGillis promiče koncept da elegantno starenje može biti snažna poruka u industriji fiksiranoj na mlade, ne pribjegavajući operacijama ili ekstremnom mršavljenju kako bi se uklopio u staromodan ideal. McGillis se pretvorio u figuru snage. Njezino putovanje pokazuje da se istinska ljepota ne sastoji u pridržavanju standarda, već u autentičnosti, principu koji duboko odjekuje u suvremenom društvu. Bridget Fonda. Bridget Fonda, istaknuta glumica 1990-ih. Posljednjih je godina postala gotovo neprepoznatljiva, a njezino se ime rijetko spominje u Hollywoodu. Fonda je proslavljena svojim nastupima u The Godfather Part 3, Single White Female Jackie Brown. Počela je glumiti s 5 godina zajedno sa svojim ocem Peterom Fondom i bila je nominirana za Zlatni globus i Emmy. Nakon što se 2003 udala za skladatelja Dannya Elfmana i 2005 dobila sina Olivera, Fonda se odlučila povući iz javnosti. Izrazila je svoju sklonost civilnom životu u odnosu na glumu kad su je upitali o mogućem povratku u industriju. Otkak se povukla iz glume, Fonda se rijetko viđala u javnosti. Nekoliko puta kad je primijećena pokazuje značajnu promjenu u njezinom izgledu, zbog čega je obožavateljima nije lako prepoznati. Vjeruje se da je doživjela značajne transformacije, uključujući fluktuacije težine i promjene načina života povezane sa starenjem. Fondino posljednje pojavljivanje na crvenom tepihu bilo je na premijeri Inglourious Basterds 2009. Sada vodi privatni život u Encinu u Kaliforniji. U ovoj novoj fazi svog života, Bridget Fonda predstavlja ideju ponovnog otkrivanja birajući obiteljske trenutke umjesto slave. Nećete htjeti ovo propustiti. Shelley Duvall. Bok. Jason Shelley Duvall. Shelley Duvall, nekoć poznata glumica poznata po ulogama u filmovima Popeye i The Shining, doživjela je značajne promjene u svojim poznim godinama. Dok je starenje prirodno promijenilo njezin izgled,
njezino je mentalno zdravlje ozbiljnije pogođeno. Nakon što se 2002 povukao iz glume, Duvall je postao samotnjak u Teksasu i rijetko se pojavljivao u javnosti. U 2016 rijetko se pojavila u emisiji Archer's Door, Fila, gdje je razgovarala o svojim mentalnim problemima i priznala da joj je potrebna pomoć. Duvallova poznata uloga Wendy Torrance u filmu The Shining negativno je utjecala na njezino mentalno zdravlje. U intervjuu 2021 ispričala je da je morala plakati duže vrijeme tijekom snimanja, što je bilo toliko stresno da je dovelo do gubitka kose. Unatoč tim izazovima, Duvall je ostao predan glumi. Godine 2023 na kratko se vratila ulogom u indie horror filmu Forest Hills. Nažalost, ovo bi bio njezin posljednji nastup jer je preminula 2024, u 75 godini života. U posljednjim godinama života Duvall se potpuno povukla iz javnog života. Njezin prelazak iz živahne hollywoodske zvijezde u samotnjakinju naglašava utjecaj koji slava i problemi s mentalnim zdravljem mogu imati na osobu. Kao što je Duvall jednom rekao, iako je atmosfera na setu ponekad bila neugodna, sada me pamte po filmu koji je postao klasik horora. Jonah Hill, poznat po simpatičnim punašnim ulogama u popularnim komedijama kao što su Superbad i 21 Jump Street, doživio je impresivnu fizičku promjenu. Glumac koji je bio iskren u svojim borbama s kilogramima izgubio je nevjerojatnih 40 kilograma koje je namjerno dobio za ulogu u War Dogs. Hillova preobrazba nadilazi smanjenje tjelesne težine. Ona predstavlja potpunu obnovu njegova izgleda. Njegove nekadašnje kovrčave kose više nema. Zamijenjena je izbijeljenom, zalizanom frizurom koja dodaje oštrinu njegovom izgledu. Glumac je također usvojio novi imidž s plavom bradom i nizom tetovaža koje odražavaju njegov mijenjajući identitet. Tijekom intervjua, Hill je otkrio tajnu svog uspjeha. Otišao sam kod nutricionista i on mi je rekao što da jedem kako bih promijenio svoje navike i tako to. Također je radio s osobnim trenerom i terapeutom kako bi održao svoje zdravlje i dobrobit. Transformacija Jonaha Hilla toliko je ekstremna da su se i obožavatelji i mediji trudili identificirati ga. Promatrač u Malibuu opisao je glumca kao praktički neprepoznatljivog, komentirajući transformacija je nevjerojatna. Hillovo putovanje služi kao motivacija za mnoge, pokazujući da se glumci mogu fizički ponovno izmisliti i podržavati zdrav način života. Dok mu je zdravlje i dalje prioritet, nevjerojatna transformacija Jonaha Hilla predstavlja dokaz snage predanosti i odlučnosti. Mickey Rourke. Ne znam ni što je Prag. U redu? Mickey Rourke, simbol hollywoodskog žestokog šarma 80-ih. Doživio je transformaciju zbog koje ga mnogi teško prepoznaju. Bio je poznat po svojim ulogama u filmovima kao što su Rumblefish i 9.5 Weeks, gdje se rijetko nasmijao zbog gubitka zuba kao djeteta, što je pridonijelo njegovom intenzivnom imidžu na ekranu. Rourkeova odluka da se ranih 90-ih vrati boksu, sportu za koji je bio strastven, dovela je do značajnih oštećenja lica. Ozljede od boksa. Slomljeni nosovi i prijelomi jagodičnih kostiju doveli su do rekonstruktivne operacije. Nagađa se da su njegovi pokušaji da popravi štetu estetskim zahvatima bili pretjerani. Rourke je priznao. Većina je bila da ispravi štetu koju je prouzročio boks, ali odabrao sam krivog kirurga. S vremenom je Rourkeov promjenjivi izgled postao predmetom javnog interesa. Njegove nekoć oštre crte lica postale su mekše, što su neki obožavatelji vidjeli kao gubitak njegove grube privlačnosti. Unatoč tim promjenama, nastavlja glumiti portretirajući likove koji odražavaju njegovo vlastito burno putovanje. Danas bi Rourke nekima mogao biti neprepoznatljiv, ali on je i dalje intrigantna figura u Hollywoodu, pokazujući otpornost tijekom osobnog ponovnog otkrivanja. Njegova je priča jasan podsjetnik na zamršenost slave i samoidentiteta u industriji fiksiranoj na izgled, pokazujući kako nečiji izbori mogu dovesti i do transformacije i iskušenja. Lara Flynn Boyle, istaknuta zvijezda 90-ih godina prošlog stoljeća, doživjela je značajnu transformaciju. Kako u izgledu, tako i u stilu života. Najpoznatija je po ulozi Dawn Haywood u Twin Peaksu. Tijekom svog vrhunca,
Boyle je bila uključena u veze visokog profila, uključujući onu s Jackom Nicholsonom, zbog koje je ostala u tabloidima. Međutim, nakon prekida počela se povlačiti iz javnosti. Nedavna pojavljivanja pokazuju primjetnu promjenu. Boyle sada ima puniju figuru, a stil joj se značajno promijenio u odnosu na prijašnji imidž. U otvorenom trenutku, rekla je, kad god uhvatim svoj odraz u objektivu, ja sam kao posjećena. Ovaj komentar o njezinom promjenjivom izgledu pokazuje njezino prihvaćanje nadzora koji dolazi sa slavom. Unatoč fokusu medija na njezin izgled, Boyle je odlučila zanemariti pozornost i držati se podalje od društvenih mreža. Vodi privatan život sa svojim suprugom, nekretninskim mogulom Donaldom Rayom Thomasom. Birajući obitelj umjesto pritiska Hollywooda, Boyle ovo iskustvo naglašava prolaznu prirodu slave. Ona priznaje da je negativan pregled dio javnosti. Starost je ljudska priroda, izjavila je, prepoznajući kako društveni standardi često diktiraju ljepotu i relevantnost u Hollywoodu. Dok se bude pripremala za povratak, slike se mogu značajno promijeniti. Ipak, otpornost i osobni izbor definiraju pravi uspjeh izvan svjetla reflektora. Axl Rose. Axl Rose, legendarni pjevač grupe Guns N' Roses, doživio je dramatičnu promjenu tijekom godina, mijenjajući se od živahnog rock simbola do nekoga tko se često smatra neprepoznatljivim. Poznat po svojoj energičnoj scenskoj prisutnosti i izvanrednim vokalnim sposobnostima, Axl je svojedobno privlačio publiku svojim dinamičnim nastupima. Sada sa 60 godina izgleda primjetno drugačije. Njegovo lice nosi znakove starenja koje neki pripisuju plastičnim operacijama ili filerima, iako nikada nije potvrdio takva nagađanja. Promatrači su istaknuli značajne promjene u njegovom izgledu. Sada izgleda natečeno i djeluje umornije od živahnog izvođača iz ranijih godina. Kao što je jedan obožavatelj komentirao, ljudi pričaju kako je njegova verzija iz 80-ih i 90-ih bila vrhunac Axla. Ali se za mene Axl najbolji što je ikad bio u ovom trenutku. Na sve načine koji su bitni kao ljudsko biće. Unatoč ovim promjenama, Axl i dalje povremeno nastupa, demonstrirajući svoju trajnu vokalnu snagu koja se i dalje povezuje s obožavateljima. Životni stil rock zvijezde nije ga zaštitio od stvarnosti starenja, pokazujući kako su čak i ikone poput Axla podložne utjecaju vremena i osobnim odlukama. Međutim, njegov status glazbene legende ostaje nedirnut. Kao što je jednom rekao, napravio sam puno emocionalnog rada. Otkrio sam da sam zapravo mrtav, ali još uvijek dišem. Ovaj proces transformacije naglašava ne samo fizičke promjene, već i osobni razvoj i upornost pri suočavanju sa životnim preprekama. Justine Bateman. Justine Bateman, poznata po svojoj ulozi u sitcomu Family Ties iz 1980-ih, doživjela je značajne promjene u svom izgledu i perspektivi tijekom godina. S 57 godina postala je snažan primjer prihvaćanja prirodnog procesa starenja, s ponosom noseći svoje bore i sijedu kosu. U otvorenom intervjuu za 60 Minutes Australia, Bateman je raspravljala o svojim iskustvima, otkrivajući da ju je Google pretraživanje u dobi od 42 godine, gdje je samodovršavanje sugeriralo da Justin Bateman izgleda staro, potaknulo da se suoči s oštrim pogledima društva na starenje. Mislim da izgledam sjajno. Mislim da moje lice predstavlja ono što jesam, rekla je, odlučno odbacujući hollywoodsku jurnjavu za vječnom mladošću i ljepotom. Batemanovo protivljenje kozmetičkim zahvatima poput botoksa i filera istovremeno je hrabro i okrepljujuće u industriji fiksiranoj na mladolik izgled. Otvoreno žali one koji osjećaju potrebu promijeniti svoj izgled, smatrajući da to oduzima bogata životna iskustva. Volim se pogledati u ogledalo i vidjeti te dokaze, podijelila je, ističući da njezin izgled odražava njezin osobni razvoj i mudrost. Nedavno poznat po tome što izgleda staro, Bateman je iskoristio ovu pozornost za promicanje pozitivnosti tijela, potičući žene da prihvate svoje prirodno ja. Njezino putovanje ne odnosi se samo na fizičke promjene, već i na redefiniranje društvenih standarda ljepote i nadahnuće drugih da graciozno stare. U društvu koje često povezuje vrijednost s mladošću, Justine Bateman stoji snažno, predstavljajući duboko prihvaćanje sebe koje motivira mnoge. Na ljestvici od 0,5. Što mislite koliko je Justine Bateman sigurna u vlastitu kožu? Komentirajte s brojem
Kathleen Turner. Zato što volim vidjeti kako ti vene na sljepočnici pulsiraju. Kathleen Turner, nekoć utjelovljenje hollywoodske privlačnosti, doživjela je značajnu transformaciju. Kako fizički, tako i osobno. Slavu je stekla primamljivim ulogama u filmovima kao što su Body Heat i Romancing the Stone, što ju je učinilo seks simbolom i glavnom glumicom 1980-ih. Godine 1992. Turnerin se život promijenio kada joj je dijagnosticiran reumatoidni artritis, kronično stanje koje zahvaća zglobove. Bolest i nuspojave njezinih lijekova doveli su do značajnog povećanja tjelesne težine i fizičkih promjena koje su značajno promijenile njezin izgled. Turner je izjavila: promjene u mom fizičkom izgledu uzrokovane su drogama i nisu bile pod mojom kontrolom. Unatoč tim izazovima, Turner nije skrivala svoje stanje od javnosti. Otvoreno je govorila o svojim zdravstvenim problemima, uključujući njihov utjecaj na njezinu mobilnost i karijeru. Nažalost, suočila se s oštrim kritikama i glasinama o svom izgledu, uz optužbe za alkoholizam i nekontrolirano ponašanje. Međutim, Turner je ostala jaka, prihvaćajući svoj izgled koji se mijenja i oduprijala se pritisku da se podvrgne kozmetičkim zahvatima. Izabrala je svoje zdravlje i dobrobit umjesto održavanja hollywoodskog imidža, dajući pozitivan primjer drugima koji se suočavaju sa sličnim problemima. Sa svojih 67 godina, Turner nastavlja prkositi očekivanjima, pokazujući da se slavne osobe suočavaju s izazovima u stvarnom životu i da mogu dati prednost zdravlju ispred imidža. Njezin iskren pristup raspravi o svom artritisu i njegovim fizičkim učincima stekao je poštovanje i divljenje obožavatelja i kolega. Kao što je Turner jednom rekao: kada sam imao 20 godina, imao sam toliko više nesigurnosti i tražio sam odobravanje od svih, ali kad sam imao 40, a sada u 50, probudiš se i pomisliš: više se ne moram dokazivati, i to te čini seksi. Ova izjava savršeno sažima Turnerovu evoluciju od zavodljive ikone do iskrenog preživjelog, pokazujući snagu i otpornost ljudskog duha. Jennifer Grey. Putanja karijere Jennifer Grey od voljene zvijezde prljavog plesa do često neprepoznatljive figure istovremeno je dirljiva i pronicljiva. Slavu je stekla kao Frances Baby Houseman, očaravajući publiku svojom karizmom i vještinom. Međutim, zahtjevi Hollywooda potaknuli su je na rinoplastiku, izbor zbog kojeg je kasnije požalila osjećajući da je čini nevidljivom. U svojim memoarima Out of the Corner, Grey piše: preko noći gubim svoj identitet i svoju karijeru. Operacija, potaknuta majčinim savjetima za komercijalno isplativiji izgled, značajno je promijenila njezin izgled. Nakon drugog zahvata čak je ni glumac Michael Douglas nije prepoznao na jednom događaju. Grey se sjeća ovog trenutka. To je postala stvar, ideja da budemo potpuno nevidljivi iz dana u dan. Reakcija javnosti bila je kritična. Umjesto novih prilika, činilo se da ih ograničava. Kako se njezina karijera usporavala. Grey je počela glumiti glasove i sporedne uloge, čak se duhovito obraćajući svojoj situaciji u sitcomu It's Like You Know. Ipak, pokazala je otpornost. Godine 2010. Pobjedila je u Plesu sa zvijezdama, označivši preporod karijere, osvrćući se na svoje putovanje. Kaže: potrošila sam toliko energije pokušavajući shvatiti što sam pogriješila. Tu je laž. Protjerala sam samu sebe. Kroz svoja iskustva, Grey je primjer nadahnjujuće prilagodljivosti u izazovnim okolnostima, pokazujući nam da identitet nadilazi fizički izgled. Val Kilmer. Zato si još uvijek ovdje. Val Kilmer. Bivši vodeći čovjek Hollywooda poznat po ulogama u filmovima Top Gun i Batman zauvijek, doživio je drastičnu promjenu zbog koje je postao gotovo neprepoznatljiv. Početkom 2000-ih počeo je dopirati na naslovnice zbog svoje fluktuirajuće težine. No tek je 2014. postao primjetan značajan gubitak težine. Isprva se mislilo da je to zbog zahtjevne filmske uloge, a Kilmer je 2017. otkrio svoju dijagnozu raka grla, što je imalo dubok utjecaj na njegov život. Tretmani kojima je bio podvrgnut, zračenje, kemoterapija i traheostomija, ostavili su ga s trajno promijenjenim glasom i potrebom za sondom za hranjenje. Izrazio je poteškoće u govoru, a da ne začepi rupu u grlu.
Unatoč tim nedaćama, Kilmer je nastavio glumiti i emotivno se vratio u Top Gun Maverick. Međutim, uglavnom se držao podalje od očiju javnosti zbog stalnih zdravstvenih problema. Njegov se izgled dramatično promijenio. Umjesto nekada viđene karizmatične akcijske zvijezde, sada postoji čovjek čije lice odražava otpornost i borbu. Kilmerov duh ostaje snažan dok se prilagođava novoj stvarnosti. Rekao je, sada kada mi je teže govoriti, želim ispričati svoju priču više nego ikada. Ova odlučnost ističe njegovu trajnu ostavštinu kao ikonske figure u kinematografiji. Iako su bolesti godine donijele fizičke promjene, Ethan Suplee, poznat po ulogama Louisa Lastika u Remember the Titans i Randya Hickeya u My Name, iz Earl doživio je značajnu transformaciju koja je iznenadila i obožavatelje i kritičare. Nekada težak preko 550 funti, Suplee je izgubio impresivnih 300 funti, otkrivajući zategnuto tijelo koje je gotovo neprepoznatljivo iz njegovih prošlih uloga. Suppleejeva borba s težinom započela je u njegovom djetinjstvu, dosegnuvši preko 200 funti do 10 godina. Njegova veličina često je utjecala na uloge koje su mu dodjeljivane, iskorištavajući njegov izgled veći od života. Međutim, nakon uloge u filmu Zovem se Earl, Suplee se odlučio usredotočiti na svoje zdravlje, započinjući putovanje koje mu je promijenilo život. Sada shvaćam da sam rano u životu stekao hrpu loših navika. Te su navike u biti uništile sposobnost mog tijela da mi kaže kada da prestanem jesti. A Supplee je podijelio u Men's Health Essay. Usvajajući uravnoteženu prehranu s cjelovitom hranom i nemasnim proteinima, te uključivanjem redovite tjelovježbe, Supplee je uspio izgubiti više od 200 funti. Suppleejeva transformacija nadilazi fizičke promjene. Svoj uspjeh pripisuje promjeni načina razmišljanja, gledajući na hranu kao na gorivo umjesto utjehu. Ova mu je nova perspektiva pomogla da zadrži gubitak težine i nastavi glumiti, pokazujući svoju sposobnost igranja različitih uloga izvan onih likova s prekomjernom težinom. Suppleejevo putovanje nadahnulo je mnoge, pokazujući da se uz predanost i predanost zdravlju mogu postići i najizazovniji ciljevi. Njegova transformacija redefinira njegovu glumačku karijeru i služi kao dokaz moći osobne reinvencije. Suppleejeva priča ilustrira da se glumci mogu osloboditi tipiziranja i redefinirati se prema vlastitim uvjetima. Priscilla Presley, poznata po svojoj ulozi u Dallasu i kao udovica Elvisa Presleya, doživjela je značajne promjene tijekom godina. 78-godišnja glumica i poslovna žena otvoreno je govorila o svojim kozmetičkim zahvatima, uključujući zatezanje lica, Botox i fillers za usne. Godine 2003. Presley se suočila s neočekivanim neuspjehom kada je postala žrtva neuspješnog zahvata nekvalificiranog praktičara. Dr. Daniel Serrano, pojedinac rođen u Argentini koji je u to vrijeme bio samo medicinska sestra, ubrizgao joj je niskokvalitetni silikon koji se obično koristi za podmazivanje dijelova automobila. To je uzrokovalo ozbiljnu štetu, što je rezultiralo kvrgama, paralizom i rupama na njezinom licu. Presley je u jednom intervjuu izrazio žaljenje, rekavši: "Shvatio sam da mu ne mogu pružiti onakvu vrstu laskanja koju je dobio od svojih obožavatelja, a to mu je laskanje očajnički trebalo. Bez toga, on je bio ništa." Od tada je imala korektivne operacije kako bi popravila štetu od Serranovog nemara. Unatoč ovim izazovima, Presley nastavlja otvoreno govoriti o svojim iskustvima i naglašava važnost korištenja kvalificiranih praktičara za kozmetičke postupke. Njezin trenutni izgled značajno se razlikuje od njezinih mlađih godina, a i obožavatelji i mediji komentirali su njezine promjene. Dok se nastavlja nositi s posljedicama svoje transformacije, Presley služi kao primjer upozorenja onima koji razmišljaju o kozmetičkim poboljšanjima. Njezina priča naglašava rizike koji su uključeni i nužnost temeljitog istraživanja pri odabiru plastičnog kirurga. Kroz sve to, Presley ostaje izdržljiva i inspirativna figura, pokazujući da se čak i najteža iskustva mogu prevladati snagom i odlučnošću. Mislite li da će njezina priča o neuspješnom zahvatu odvratiti druge od kozmetičkih zahvata? Komentirajte s da ili ne.